cijenjeni prijatelji, gosti, uzvanici, gospodine župane, gradonačelniče, dragi laureati, dragi sportašice i sportaši, pripremam evo čast u ime grada, prije svega čestitam dobitnicima nagrada. Mogu kazati da podsjećam kao svi vi izvrsno u jednoj atmosferi opuštenosti, samopouzdanja, adrenalina, a sve što smo vidjeli danas ovdje, sve što smo osjetili, govori kako je stanje našeg športa u gradu izvrsno u našoj županiji i da smo stvorili sve preduvjete i za daljnji napredak i uspon našeg športa, jer stanje u sportu određuje i stanje, rekao bih, duha u gradu, a tako i u županiji. Sve što smo vidjeli daje nam za pravo vjerovati da ćemo i u budućoj odličnoj suradnji grada i županije sa našim sportašima imati puno ovakvih lijepih trenutaka i puno uspjeha. Budući mi je gradonačelnik oteo želju da i ja čestitam gospod Dični Vekić, nadam se da ću dobiti jedan selfie nakon ove naše događaje. Hvala vam lijepo.